poziv nás čujte i pjesme glas, to poziv je sada na prijateljstvo, nikada nećeš biti sam. Ako se ti pridružiš nama, prijateljstvo je divan dar, nježno i lijepo kao svaki cvijet, dođi u brata hranje svijet. Hajmo svi, poziv nas čujte i pjesme glas, to poziv je sada na prijateljstvo. Prijatelj može biti svak, pa bio on čovjek, svjerka ili slak. Prijateljstvo je divan dar, nježno i lijepo kao svaki cvijet, dođi u brata hranje svijet. Hajmo svi. Probudite se, jutro je! Sir, moramo, meni se spava! Gle, ondje je polje puno prekrasnog cvijeća. Idemo skupiti pelud i napraviti slatki med. Danas mogli raditi, a šta kažeš? A ono što radimo svaki dan, budalice, idemo plivati. Dobro jutro, brate sunce. Dobro jutro, Sofija. Oj, tebi dobro jutro, Franjo. Gdje si bila, sestro Mišice? O, išla sam u vrt djeci po doručak, ubrala sam sočnu bobu grošća. Uzmi sve što trebaš. Bog nam je dao sve kako bismo dijelili. Hvala ti, Franjo. Nema na čemu, Sofija. Dobro jutro, Floret. Kako si ti u ovo sunčano jutro? Izvrsno, Franjo. Sunčano je, pa sam raspjevana. Onda zahvalimo Bogu što nam je dao ovaj dan. Tebe, Bože, hvalimo što nam daješ svjetlo to. Sjajno sunce tjera noć, novi dan sad može doć. Nebo mlade oblaci, teku bistri potoci. Krošnje zelene su sve, za sve to Bože, hvalim te. Svoju pomoć daj mi sad, i kroz igru i kroz rad, uz tvoj blagoslov ću znat, u svemu tebi hvalu dat.
se li dobro spavao, Franjo? O, da, Floret, volim spavati u ovoj staroj crkvi. Ali nema zidova, ani krova. Da, ali nekad davno bila je to prekrasna crkva. Bože, obećajem ti da ću ponovo podići zidove ove crkve. Opet će biti velika i lijepa. Gle, Franjo, i križ je oštećen. Da, Floret, i križ moram popraviti. Ali kako? Previsoko je. Bog će nam već pokazati kako. A sad, sestro ptico, idemo se umiti. Jutro, sestro. Dobro jutro, brate. Dobro jutro, Franjo. Dođi, Floret. Idemo prošetati šumom i posjetiti prijatelje. Bog, sestro. Bog, brate. Doviđenja, Franjo. Čuješ li i ti zujanje, Franjo? Čujem. I baš me zanima što je to. Dobro jutro, brate Medo. Dobro jutro, Franjo. Nemam vremena za priču. Brate Trute, zašto si ljut i loviš Medu? Zato što nam je Leopold zamalo srušio kuću. Zamalo vam je srušio kuću? Da. Zašto? Htio nam je pojesti sam Med. Nisam! Jesi! Nisam! Jesi! Nisam! Htio sam samo malo njihova meda. Otjerali smo ga. Da vam ne ošteti košnicu. Brate Trute, kad bi vas Leopold zamolio da mu date malo meda, umjesto da ga uzmi bez pitanja, bi li mu opet bio prijatelj? Pa možda bismo mogli biti prijatelji. Dobro, razgovarat ću o tome s Leopoldom. Ne volim vidjeti da se prijatelji ne slažu. Franjo, vidimo se! Vidimo se! Doviđenja, prijatelji. Bog s vama. Brate Franjo, one pčele mi ne bi dale svoga meda. Ali tvoje velike šape mogle bi ih ozlijediti i oštetiti im dom kad im kradeš med, Leopolde. Samo sam htio pojesti nešto slatko za doručak. Siguran sam da će pčele s tobom podijeliti med ako ih lijepo zamoliš. Osim toga, brate Medo, Bog nam je dao i mnogo toga drugoga za jelo. I slatko? Da, i slatko. Dođi, dođi sa mnom. Vidiš li ono grmlje? Puno je velikih, slatkih bobica. Možeš za doručak jesti njih umjesto pčelinjeg meda. Obožavam bobice! Fine su i slatke! Bog nam je dao mnogo darova koje možeš kušati. Gledaj sad, kušaj sad, da dobri Gospod Bog sve što nam treba da... Gledaj sad, kušaj sad, da dobri Gospod Bog, Bog zaista, sve boli nas, to zna. Kad pogled stane ti na tren, ljepotu vidjet ćeš u svem. Miris je cvijeća Božji dom. Boča slav je prava stvar. Žeć gasi bistre vode tok i hrane ima dovoljno. A divan oblik voća tog u sebi skriva slavki sok. Gledaj sad, kušaj sad, da dobri Gospod Bog
sve što nam treba da. Gledaj sad, slušaj sad, da dobri Gospod Bog zaista sve voli nas. To znam. Zaista? Zaista. Zaista? Zaista. Sve je bilo izvrsno, ali mislim da najviše volim borovnicu. Peca, pogledajmo. Hej, mene ne možeš loviti. Promašio si. Hej ti! Da ti! Bori se! Bori ti sa sebi ravnima! Promašaj! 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 Brate Vuče, zašto natjeravaš sestre, rakunicu i pticu? Zato što volim plašiti druge životinje. Kako se zoveš, brate Vuče? Armando. Reci mi, Armando, imaš li ti prijatelja? Pa, ne. Ali među najjačima sam u šumi. Volim biti sam. Ne trebaju mi prijatelji. Niko ne voli neprestano biti sam. Svi trebaju prijatelje. Kad bi te Armando prestao pokušavati pojesti, bi li mu bila prijateljica? Pa, ne znam baš. A ti, Beatrice, bi li mu bila prijateljica da te prestane natjeravati? No, mislim da ne bih. Voli me plašiti. Armando, jesi li ti ikada usamljen? Ne, nikada. No, dobro, možda kad. Zar se ne bi volio družiti i igrati s drugim životinjama? Ne znam. Nikad nisam pokušao. A dajte! Zabavnije je stjecati nove prijatelje nego svađati se. Pčela i ja sada smo prijatelji. Aha, jesmo. Tako je, Leopolde. Dođite, želio bih vam nešto reći. Sve što na svijetu postoji stvorio je Bog. Ljude, životinje, drveće, travu, rijeke, stvorio je sunce, mjesec i zvijezde. Sve. Bog želi da živimo sretno kao braća i sestre, kao prijatelji. Pokušajte tako živjeti. A, tako bi moglo biti zabavnije. Možda bismo mogli pokušati. Dobro, pokušat ću, ali samo ovaj put. I samo ako Armando obeća da me neće plašiti. Pa, možda bi bilo lijepo imati prijatelje s kojima bi se moglo igrati. Oprostite što sam bio grub. A, nema veze. Pokušat ću ti biti prijateljica. I ja! Zaista? Sada imam prijatelje? Pa to je sjajno! Hej, ja, Armando, imam prijatelje! Bog je sav svijet stvorio da živimo svi zajedno. Skupa sretni smo! Nebom lete oblaci, do njih gore skočiti. Vjetar piri oko nas, jevaj mamu na zaglas. Skupa sretni smo! Nešto znači pčeliti, ti mi značiš meni ti.
skupa sretni smo. Bog nam dade sad taj sklad, pjevajmo mu hvalu sad. Sa prijateljstva dar. Dragi prijatelji, rado bih se s vama igrao cijeli dan, ali sada imam posla u vrtu. U vrtu? To zvuči vrlo zabavno. Da, možemo li ti pomoći? Možemo li. Vaša je pomoć dobrodošla. Biće nam zabavno. Biće nam vrlo zabavno. Nikad prije nisam radio u vrtu. Jedva čekam, idemo. Požuri se, Beatrice. Ovo povrće izgleda jako fino, Franjo. Hoćemo li ga brati, ha? Hoćemo li? Ne, Leopolde. Sada ćemo ove sjemenke posijati u zemlju, kako bi u vrtu naraslo još voća i povrća. Zar voće i povrće zaista nastaje iz malenih sjemenki, ha? Čak i veliko drvo naraste iz sićušnog sjemena. Tako je, Beatrice. Zemljica je plodno tlo. Što nam daje? Zna li tko? A kakve se boje na zemlji mogu vidjeti? Recite mi to. Sad vi. Ispod nas je smeđe tlo kada zemlju kopamo. U nju sjeme posi sad i sve što trebaš niće tad. Zemljica je zelena od lišća pa do korijena. Svo povrće i voća ploda, zemljice slasni rod. Sestra zemlja plava je, crvena i žuta gle. Cvijeće boji čitav kraj, kao dugo sunčev sjaj. Iz sestre zemlje raste nam, sve što je dobro vidiš sam. Sva drva, trava, plavi cvijet i hrana sva za cijeli svijet. Prestani se igrati, Leopolde, imamo posla. Samo sam se malo igrao s leptiricom. S Bogom! Oprosti što sam te zatrpao u prašinu, Floretu. Ma nema veze, Leopolde. Znam da nisi namjerno. Vratimo se poslu. Treba posijati još mnogo sjemenja. Ovo je bilo naporno. Umoran sam. A ja gladna. Što je za večeru? Uzmite iz vrta što god želite. Joj! Au, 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 au! Leopolde, siđi s te tanke grane. Ne želim da padneš i da se ozlijediš. Hvala što si me ulovio, Armando. Ali nisi ulovio jabuku. Polako, Armando. Prije jela uvijek zahvalimo Bogu na hrani koju nam je dao. Naučit ćemo te. Slušaj. Bože, hvala ti za sve prijatelje odane. Hvala ti što vrt je mogo dat nam nas pohrane mnogo. Kruh i sir i jabuke, kukuruz i grašak gle. Hvala ti za medak hlas. Hvala, hvala. Blagoslovi sad sve nas. Jedimo! Hvala što si nas poslužio, Leopolde. Nema na čemu. Thank you.
Ovo je bilo izvrsno. Sit sam. Franjo, smijem li zahvaliti Bogu na sjajnom objedu? Da kako, Armando? To činimo nakon svakog obroka. S vama je baš lijepo je. Ja sam sit i vi, zar ne? Neke druge muči glad i njih nahranit, hajmo sad! Zabavno je dijelit sve, tu hrane ima obilje. Prijatelju, pomoć daj, s njim i ti bit će sretan, znaj. Ljubav svima svaki dan, to je divni Božji plan. Mi smo danas siti svi, dragi Bože, hvala ti. Hvala, sada više nisam gladna. Lijepo je od vas što ste podijelili hranu s drugima. I hvala vam što ste mi pomogli pospremiti. Brate Franjo, zašto živiš u toj ruševnoj crkvi? Volim ovu staru crkvu. Kad sam bio mali kao ti sada, često sam dolazio u nju s obitelji. Tada je bila vrlo lijepa. Obećao sam Bogu da ću je ponovo sagraditi onako kakva je bila nekad. A kad se ljudi vrate, govorit ću im o Božoj ljubavi. Što to ljudi rade kad dođu u crkvu? U crkvu ljudi dolaze reći Bogu hvala za sve od njega primljene darove i pjevati pjesme koje slave Boga, kao što je ova. O nebeski dobri Oče, jedini ti si Bog, nek tvoja ruka vodi nas ka svjetlosti lica tvoj. Pomozi nam uvijek u potrebi, podaj nam milosti višnje dar, da grijeh nama nikad vladao ne bi. Nek kliče ti priroda cijela, za sva tvoja čudesna djela, jer tvoje je kraljevstvo, slava i moć u vijeke vjekova. Jer tvoje je kraljevstvo, slava i moć u vijeke vjekova. Kakva prekrasna molitva, Franjo. Da, lijepa je. Što je molitva? Molitva je razgovor s Bogom. Neki put molimo Boga da nam pomogne. Drugim put želimo zahvaliti na svoj dobroti koju nam je iskazao. A ja Bogu zahvaljujem što mi je dao tako divne prijatelje kao što ste vi, koji su mi danas tako mnogo pomogli. Baš šteta što ljudi više ne dolaze u ovu crkvu. Ali gotovo da nema zidova. Čak je i križ oštećen. Znam, ali Bog će mi već pomoći da i njega popravim. Franjo, čemu služi križ? Križ je ondje da nas podsjeća na to koliko nas Bog voli. Znam kako Bogu možemo pokazati da ga volimo, Franjo. Pomoći ćemo ti da obnoviš crkvu. E, smijemo li? Ali ti si presitna za tako naporan posao, Fleuret. Ujoj, ja nikad ne mogu pomoći. Ne brini, Fleuret. Već ćemo naći nešto baš za tebe. Nadam se. Braćo i sestre, možete mi pomoći ako želite, ali danas je već prekasno. Treba će nam mnogo dana da obnovimo crkvu. Brate Franjo, zar ne možemo barem pokušati popraviti križ prije sumraka? Molim te. I ja bih rado što prije popravio križ, ali opasno je penjati se tako visoko prije nego što popravimo krov. Upravo sam se sjetio kako ćemo popraviti oštećeni križ. Znaš? Znam. Beatrice, hoćeš li, molim te, donijeti odlomljeni dio? Ti, Leopolde, popni mi se na leđa, a ti, Beatrice, na njegova leđa. Kako ću pomoći? Nikako, premalena si. Uvijek sam premalena.
budi miran, Leopolde. Armando, miruj! Pretežak si, Leopolde. Gdje se bježite? Znam kako mogu pomoći. Ima i za mene posla. To to radi? Samo gledaj, vidjet ćeš. Bravo! Uspjela si, Fleret! Bravo! Bravo! Hvala ti, Fleret. Znao sam da će nam Bog pokazati kako da popravimo križ. Izgleda predivno. Kakav nam je prekrasan dan Bog podario. Budimo sretni što smo ga proveli zajedno. Kakav dan, dragi Bože, sada znam kako prekrasan bio je dan. Od jutra je sunčan brat svom toplinom stao sjat, kako predivan bio je dan. Vjetra lagani dah, trese svaki listić plah, kako ugodan bio je dan. Svaki prijatelj nov čuje srca blagi zov, prijateljstva pun bio je dan. Kakav dan, dragi Bože, sada znam kako prekrasan bio je dan. Kad sestra zemlja dala je svoje plodove za sve, kako ukusan bio je dan. Naš je posao lak, svakom pomaže svak, kako radišan bio je dan. Sve nas voli dobri Bog, hvalu pjevajmo mu stog, kako pun hvale bio je dan. Sad blijedi mjesec će doć, vrlo skoro pašće noć. Kako predivan, ugodan, ukusan, sestrinski, bratski, radišan, bogoslovi, Bogom dan. Čudesan bio je dan. Dan je zaista bio predivan. Hvala vam, braćo i sestre, što ste ga podijelili sa mnom. Ali već se mrači. Želite li noćas ostati kod mene? Da! Da! Biće nam zabavno! Dobro onda. Spremimo se za spavanje. Hvala ti, Bože, za ovaj dan. Na prijateljstvu svih koje znam, na sreći svoj što daješ mi, ljepoti koju vide svi, i čuvaj me kroz mračnu noć. Do jutra kada dan će doć. Kad oči moje blag sklopi san, srce će moje tad sjest na tvoj dlan. Laku noć, prijatelji. Bog vas blagoslovio. Laku noć, Franjo. Laku noć, sestro Luno. Pari lijepe.
Gospodin nas čujte i pjesme glas, to poziv je...